Gotovo 300 trkača sudjelovalo je na utrci Cross Hill Run u Križu, s čime su organizatori općina Križ i Run Croatia više nego zadovoljni. Run Croatia je projekt da se Hrvati pokrenu, da upoznaju Hrvatsku, da upoznaju i manja mjesta poput Križa. Znači da se utrke ne održavaju samo u velikim mjestima. Ideja je da se pokrene karavana trkača kroz Hrvatsku i s vremena na vrijeme da upoznaju lijepe krajeve po Hrvatskoj. Svaka utrka Cross Hill Run ima i svoju lokalnu priču, kroz koju se prezentiraju OPG-ovi i restorani, narodne nošnje te kultura kraja u kojem se utrka održava. Tako je bilo i u Križu. Sama utrka trčala se na 5 i 10 km, a organiziran je bio i Kids Run namijenjen djeci. Utrku je trčao i načelnik općine Marko Magdić. Trčanje kao, ajmo reći, sport ili hobi ili zanimacija samo po sebi je dosta zanimljivo. Samim time što trčite sam sa sobom, ja se osobno opterećujem sa rezultatom i evo generalni cilj je završiti ovu utrku što mislim da hoću. Cilj je popularizacija trčanja u Križu, a ujedno i nastavak tradicije sporta u Križu, pa smo sve zajedno uspjeli na neki način objediniti i evo ovo se izrodilo. Među brojnim trkačima našla se i obitelj Koren iz Zagreba, čija je 2,5-mjesečna beba na neki način bila najmlađi sudionik utrke. Prvi put smo trčali u komadu utrku, ali ovo je Marina treća utrka ukupno. Prve dvije smo hodale, a ovo je prva koju smo trčale. A inače skupa treniramo u atletskom klubu Forca i eto, nije bilo druge nego da svi troje dođemo ovaj put. Tako je u Križu puštanjem balona u zrak s ispisanim dobrim željama natjecatelja započela ne samo prva kriška Cross Hill Run utrka, već vjerujemo i tradicija koja će se u toj općini nastaviti i sljedećih godina.